Kako bismo pulsku publiku osvijestili o značaju života i djela Jamesa Joycea, već 7. godinu za redom osmišljavamo i organiziramo i realiziramo mali festivalčić koji je prerasao u veliku značajnu stvar. Bloomsday festival svakog 16. lipnja u Puli. Radimo to kako bismo sve Puljane, njihove goste, slučajne prolaznike, nezainteresirane ljude čak informirali o životu i djelu Jamesa Joycea i o širim kulturološkim aspektima njegove književnosti, kreativnosti, te da bismo stvarno našli i ponudili ponešto za svih. U suradnji sa Pulskom turističkom zajednicom, sa knjižnicom i čitaonicom grada Pule osmišljavamo programe različitih sadržaja, glazbenih, filmskih sadržaja, likovnih sadržaja, ponajprije književnih također. Očekujemo vas mnogobrojne na Bloomsdayu 2017. godine. Zašto bi cijeli svijet slavio nešto što se zbilo 16.6.1904. godine u životu jednog čovjeka? Tog dana čovjek se zaljubio u ženu. Jednostavna priča, arhetip. James Joyce u Ulixu kroz 18 epizoda opisuje što to znači voljeti, što to znači biti čovjek koji voli na različite načine, što znači prihvatiti različite oblike ljubavi, što znači preispitivati ljubav, što znači preispitivati sebe, što je muški prostor, što je ženski prostor u gradu, u kući, u krevetu, u seksu, u smrti, u životu. Ali to je slavlje života. James Joyce piše na engleskom jeziku roman koji mnogi promatraju kao roman koji se ne da čitati, koji je neprijatelj jeziku, koji je neprijatelj mozgu, koji je neprijatelj svakodnevici, koji je neprijatelj razumijevanju. Ali bit jest provociranje jezika, jer jezik daje značenje onom što vidimo. Ono što vidimo nema značenje samo po sebi dok mi to ne izgovorimo. Joyce ga izgovara. Njegov izgovor, njegovo značenje može se primijeniti na bilo koga od nas. Zato Ulix postaje Pula, Pula postaje Ulix. Ljudi čitanjem Ulixa razumijevaju Dublin, što je značilo biti Dublincom 1904. godine. Ljudi razumijevanjem Ulixa mogu razumjeti sami sebe, mogu vidjeti sami sebe i razumjeti svoj grad. Zato slavimo Joycea, ne kako bismo brendirali čovjeka, ne kako bismo patili od mitova, nego kako bismo pokazali što znači biti čovjek jedan dan u životu i kako jedan dan u životu može biti raščlanjen na toliko trenutaka, na toliko složenih, kompliciranih elemenata koje uzimamo zdravo za gotovo. A mi ih uzimamo zdravo za gotovo svakodnevno. 16.6. svake godine pokušavamo djelić po djelić izgovoriti.